Dobar dan, ja sam Mida Pavlaković. Idem u osnovnu školu Martijanac koja se nalazi u Varaždinskoj županiji. Od 1986. godine u našoj školi imamo učeničku zadrugu Jabuka. Zadruga je prošle godine djelovala u 4 sekcije. Mladi pletači, mali cvjećari, mali kreativci i sekcija za dizajn. Izrađivali smo košare od vrbove šive, termofor punjen košticama višanja, jastuk za vrat, ukrasne predmete od drva i ambalažu za svaki proizvod. U svom radu njegujemo tradiciju našeg zavičaja i brinemo o ekološkom aspektu svakog proizvoda. Svake godine sudjelujemo na smotri učeničkih zadruga da pokažemo naše novitete, ali i da se družimo s drugim zadrugarima. Jedan od proizvoda naše učeničke zadruge Jabuka je drveni svječnjak. To je jednostavan uradak koji može poslužiti kao poklon ili ukras u vašem domu. Za njegovu izradu vam je potrebno drvo, ukrasne trake, detalji i svijeća. Uz to još su vam potrebni spretnost i kreativnost vaših zadrugara, te voditeljica Sabina Lončarić i Anita Pretković. Dobar dan, ja sam Aron Čestak i danas ću vam pokazati kako nastaje ovaj svječnjak. Prvo za svječnjak nam je potrebno drvo koje dobijemo iz pilane u blizini škole. Njima je to otpad koji prodaju za ogrjev, a mi ga u našoj zadruzi preradimo u nešto korisno. Prvo učenici viših razreda nam naprave rupu pomoću bušilice, a njima pomaže domar jer koriste bušilice. Onda je moj posao da to sve sa brusnim papirom pobrusim. A zatim onda se sve polakira. I onda ukrase koje dodajemo na svječnjak mogu biti ukrasne trakice i manji drveni detalji. I onda nacrtamo ukrase na šper ploču dubljine 3 mm. I sad moramo to ispiliti. I sada zadrugarke naše zadruge cijeli svječnjak ukrase. I onda ovako to izgleda. I sada jednostavno naš proizvod zapakiramo u ovakvu ambalažu i spremno je za prodati. U slučaju da vam svječnjak neće biti više potreban, možete ga jednostavno pospremiti ili ga samo spalite i tako nećete zagaditi okoliš. Pozdrav iz učeničke zadruge Jabuka.